U ime Otca i Sina i Duha Svetoga, u ime Isusovo uzimam vlast i vežem sve zle sile i snage u zraku, na zemlji, u vodi i u podzemlju, na onom svijetu, u prirodi i u vatri. Ti si gospodin nad svim svemirom, dajem ti slavu u ime Tvoga stvorenja, u Tvoje ime vežem sve demonske sile koje su došle protiv nas i naših obitelji, i stavljam sve nas pod zaštitu tvoje dragocjene krvi koja je prolivena za nas na križu. Mariju naša majko, tražimo tvoju zaštitu i zagovor s presvetim srcem Isusovim za sve naše obitelji. Zaogrni nas svojim plaštem ljubavi da se prestraši neprijatelji. Sveti Mihovile i naši anđeli čuvari, dođite i branite nas i naše obitelji u borbi protiv svega zla što obilazi svijetom. U ime Isusovo zapovjedam svim silama i snagama zla da odstupe istog časa od nas, naših domova, naših obitelji, naše zemlje. A mi ti zahvaljujemo gospodine Isuse jer si vjeran Bog i osjećaš s nama. Amen. Aleluja. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Evo, ova molitva u ime Isusovo uvijek je molim na malim susretima, na velikim susretima i to je molitva zaštite kao mali egzorcizam i dobro je da često molite tu molitvu i osobito vi koji imate puno problema kažu da je dobro moliti svaka tri sata tu molitvu naravno ne noću a oni koji imaju manje problema neka je mole dva puta na dan ujutru i navečer pa često prije mise na velikim susretima kad molimo molitvu u ime Isusovo tražim da narod ponavlja za mnom čim počnemo moliti u ime Isusovo neki ljudi padnu na zemlju ili po, imaju reakcije ili počnu vikati zapravo manifestira se i ono što je dobro, zapravo sila duha svetoga, ali isto tako i ono što je loše, to odlazi, to otpada. Zato je ta molitva ima veliku snagu i jednostavno ljudi počivaju u duhu svetom samo dok se moli ta molitva, ne treba na njih jednostavno polagati ruke, niti mazati svetim uljem.